Ako mi daš samo nekoliko minuta, moći ćeš koristiti najpametnije indikatore ikada napravljene, one koji ti ne pokazuju samo kamo tržište ide, već i točno koliko je taj pokret snažan, kao i kada tržište uopće nema trend, s nevjerojatnom preciznošću. Brzo ću ti pokazati kako doći do indikatora, objasniti sve njegove funkcije, provesti te kroz postavke, a zatim razložiti snažnu strategiju trgovanja za ulaze i u kupnju i u prodaju, uz primjere trgovanja. Zato ne propuštaj ni sekundu, jer ako ovo pravilno razumiješ, moći ćeš hvatati jasne, snažne trendove s puno više samopouzdanja. Brzo dodajmo indikator na grafikon trgovanja. Tijekom cijelog videa koristit ću TradingView. Imam otvoren grafikon za GBP kosacrtica dolara na vremenskom okviru od 1 sat. Prvo, dodajmo ga na grafikon. Klikni na Indicators, indikatori, na vrhu i upiši Trend Classifier. Vidjet ćeš onaj koji je kreirao Chart Prime, to je onaj koji želiš. Klikni da ga dodaš i pojavit će se na tvom grafikonu. Dakle, što točno ovdje gledaš? Na prvi pogled primijetit ćeš ove šarene trake trenda koje obavijaju cijenu. Kada su trake plave, to znači da smo u uzlaznom trendu. Kada postanu crvene, to znači da smo u silaznom trendu. Ali to je tek početak. Prava snaga ovog alata je u tome kako razlaže trendove u različite faze, tako da možeš razumjeti ne samo smjer, već i koliko je snažan pokret. Odmah pored nekih svijeća vidjet ćeš brojeve, 1, 2 ili 3. To su faze snage trenda. Broj 1 znači da trend tek počinje ili je slab, to je rana faza. Broj 2 znači da dobiva na snazi. A broj 3? To je trenutak kada ulazi veliki novac. To je snažna, potvrđena faza trenda u kojoj se obično događaju veliki pomaci. Umjesto da nagađaš vrijedi li ući u neki trend, možeš vizualno vidjeti kako se snaga razvija. Sada postoji još jedan ključni vizualni pokazatelj, boje svijeća. Vidjet ćeš zelene svijeće u uzlaznom trendu i crvene u silaznom trendu, ali postoji i treća boja, narančasta. Ove narančaste svijeće su izuzetno važne. One označavaju zone konsolidacije ili kretanja unutar raspona. Kada ih vidiš, to znači da tržište nema jasan trend. To je znak upozorenja da se držiš po strani ili prijeđeš na strategiju trgovanja u rasponu. Hajdemo također razgovarati o ugrađenoj nadzornoj ploči. U gornjem desnom kutu tvog grafikona vidjet ćeš mali okvir koji prikazuje snagu bikova i medvjeda na ljestvici od 0 do 3. To je brzi sažetak koja je strana trenutno jača i koliko. Ako su i snaga bikova i snaga medvjeda na 0, tržište je najvjerojatnije u rasponu. Ako je snaga bikova visoka, a snaga medvjeda niska, nalaziš se u snažnom uzlaznom trendu. Ova mala značajka daje ti brz uvid u moment tržišta. Pogledajmo sada postavke. Ne moraš komplicirati ovaj dio, ali važno je razumjeti kako funkcionira. Osjećate li da svi oko vas imaju koristi od umjetne inteligencije, ali nemate pojma odakle početi? Nemojte više čekati, počnite danas. Naš besplatni bat za trgovanje jednostavan je za korištenje, pokreće ga umjetna inteligencija i može vam zaraditi do 1% profita svaki dan. Već se pridružilo preko 50.000 članova. Sada kliknite donju poveznicu da biste dobili besplatan pristup. Ovo je vaša prilika da iskoristite snagu umjetne inteligencije i napravite korak prema financijskom poboljšanju. Glavna postavka zove se length, dužina. Ovo podešava koliko je indikator osjetljiv na promjene cijene. Ako si kratkoročni trgovac, radiš scalping ili trguješ na 5-minutnim ili 15-minutnim grafikonima, možeš smanjiti dužinu da bi indikator brže reagirao. To ti daje brže signale o trendovima. Ali ako radiš swing trading na 1-satnom, 4-satnom ili dnevnom grafikonu, poželjet ćeš povećati dužinu da izgladiš pokazatelje i fokusiraš se na veće, čišće pokrete. Dakle, niža dužina jednako brži signali, više šuma, viša dužina jednako sporiji signali, veća kvaliteta. Samo prilagodi prema svom vremenskom okviru. U redu, sada razložimo kompletnu strategiju trgovanja koju možeš koristiti s ovim indikatorom, počevši s ulazom za kupnju. Evo što tražiš. Prvo, trake trebaju biti plave, a cijena treba stalno biti iznad većine područja trake. To potvrđuje da smo u bikovskom okruženju.
Zatim želimo pričekati povlačenje, pullback. To je kada cijena privremeno padne i dotakne ili padne ispod središnje linije trake trenda. Tijekom tog povlačenja obično će se pojaviti narančaste svijeće, signalizirajući da je trend pauzirao ili oslabio. To je normalno. Još ne ulaziš. Sada čekamo okidačku svijeću. Želiš zelenu svijeću koja zatvara iznad središnje linije trake. To je naš rani signal ulaska da je povlačenje možda završeno. Ali prije ulaska u trgovinu, postoji još jedna provjera. Trebaš pogledati nadzornu ploču i potvrditi da je snaga bikova najmanje prvi. Ako je 0, to znači da nema momenta koji podupire trend. Ali ako je 1 ili više, to potvrđuje da se bikovska energija vraća. Kada su svi ti uvjeti ispunjeni, možeš otvoriti trgovinu za kupnju. Stop loss možeš postaviti ispod najnovijeg swing lowa ili ispod donje trake. Za take profit ciljaj na 1,5 puta svoj rizik ili pusti da se trgovina razvije ovisno o tvom stilu. Strategija je vrlo jednostavna i može donijeti izvrsne profite. Evo još jednog brzog primjera. Cijena se kretala uzlazno s plavim trakama i stabilnim zelenim svijećama. Zatim smo vidjeli manji pad, pojavilo se nekoliko narančastih svijeća dok je cijena pala ispod srednje trake. Ali ubrzo nakon toga, pojavila se snažna zelena svijeća koja je zatvorila iznad srednje linije, a nadzorna ploča pokazala je dobru snagu bikova na tržištu. To je potvrdilo da se momentum vraća. Možemo otvoriti kupovnu poziciju na sljedećoj svijeći. Stop loss može se postaviti ispod swing lowa. Kao što vidiš, ova strategija daje izvrsne signale. Sada prijeđimo na strategiju prodaje, samo obrni uvjete. Želiš vidjeti crvene trake s cijenom koja se trguje ispod većine strukture trake. To nam govori da smo u medvjeđem okruženju. Zatim čekamo povlačenje, gdje cijena poraste i dotakne ili nakratko zatvori iznad srednje linije trake. Ovdje će se obično pojaviti narančaste svijeće. Još ne djelujemo. Zatim čekamo crvenu svijeću koja zatvara ispod središnje linije trenda. To je naša okidačka svijeća. Prije ulaska, provjeri nadzornu ploču, snaga medvjeda treba biti najmanje prvi. Ako je sve usklađeno, ulaziš u prodajnu poziciju na sljedećoj svijeći. Stop loss ide iznad najnovijeg swing higha ili iznad gornje trake trenda, a tvoj take profit ponovno cilja 1,5 ili više, ovisno o pokretu. Obavezno isprobaj ovu strategiju i podijeli svoje mišljenje u komentarima. Evo još jednog primjera. Tržište je bilo u snažnom silaznom trendu, crvene trake, dosljedne crvene svijeće. Cijena se kratko povukla, nekoliko svijeća bilo je narančasto, zatim smo dobili snažnu crvenu svijeću koja zatvara ispod srednje trake. Snaga medvjeda također je bila dobra. To je bio naš signal. Možemo otvoriti prodajnu poziciju ovdje. Stop loss postavi iznad swing higha. I prije nego završimo, dopusti mi da ti ostavim jednu važnu poruku. Ovaj indikator ti daje strukturu, ali kao i svaki alat temeljen na trendu, može davati lažne signale u tržištima bez trenda. Zato moraš poštovati te narančaste svijeće. Ako vidiš narančastu posvuda i snaga bikova i medvjeda je 0, tržište nije trendovsko i trebaš pričekati. Pokušaj forsirati trgovine u tim uvjetima vodi brzo do gubitaka. Ako ti je ovaj pregled bio koristan, ostavi like, to stvarno pomaže. I ako želiš još ovakvih snažnih strategija temeljenih na indikatorima, pretplati se da ne propustiš sljedeći video. Hvala što si gledao do kraja, vidimo se u sljedećem videu.